E, moj ljudo, moj nebildani mozgov štema, kako ste jasno? Dobro, hvala na pitanju. Ovdje kompleksaš crtkovaš. U ovom videu crtam Bruce Lee-a. Kako se zove žena u Bruce Lee-a? Bruslica. Jaaaaj, hvala za taj glupi vic. Da malo smirimo, lop, slušaj. Tražili ste da nacrtam nešto na temu Bruce Lee-a? Pa evo vam ga. Bruce Lee ima puno gotivnijih trenutaka. Jedan od meni najgotivnijih trenutaka od Brusa je kad u filmu U Zmajevom gnjezdu, to jest originalna verzija naziva filma je Enter the Dragon, što u prevodu znači zmaj zvani Enter. Znači jedna od najgotivnijih scena od Bruce Lee-a kad u filmu U Zmajevom gnjezdu rokne Oharu. Nije da ga rokne, nego ga rokne. A koja je Ohara? Ohara je naravno zlikovac, prezlikovac lik koji je odgovoran za smrt Bruce Lee-eve sestre u filmu. Ovo, ono, neke droge, silovanja, dugovi, znaš kako to ide, žiranti. I sjeka od Bruce Lee-a izvršila harakiri. Zbog njega morala. I sad je tu Bruce Lee došao na to ostrvo smrti da se osvijeti. Jednostavno da ubije motherfuckera. A na filmu na tom ostrvu na kojem su došli se odvija tajni borilački turnir. Nasilje, droga, kurve, sve ono najljepše. Šalim se, nije to najljepše, najljepše je cvijeće, cvijeće, ja volim cvijeće. I sad tu na tom ostrvu belaj, belaj su živi. Jel gledao film U Zmajevom gnjezdu? Nisam. Hehe, aj mrš odavde. Mislim ono, film je dobar za to doba, to je snimano, pih. Kad je u mene nana u pubertet ušla je. Bilo je tu puno nekih gotivnih ludi trenutaka. Ja sam odlučio ufat taj moment kad Bruce Lee iskoči na motherfuckera. A šta se tu desilo? Došlo je do toga da se njih dvojica krve na turniru. I prvo Ohara, valjda Irač šta li, Ohara. Prvo Ohara došao i trznuo neku dasku i roknuo dasku pred Bruce Lee-om ko veli evo da te malo ja zastrašim. Govorim o Bruce Lee, deba, seljakva, daske ne uzvraćaju udarce, ovo ono. I onaj glavni govori, hajde nek borba počne, hađi me. I kako stoje, sam ga Bruce Lee, bićova ga po faci malo, ono, naš, da demonstrira koliko je brz, jer stvarno je Bruce Lee brz. A brzina je naravno bitna donekle, jer sjetimo se da je muholovka brža od muhe. Ali muholovka te ne može satrat, kamion te može satrat. I tu njega Bruce Lee taslači, kako ga roka, sve mu dolazi to, dolazi mu ta huja što mu je sestru ubio, ba, ćeš mi sestru ubit kontaž, ba, odležim te na jednom guzu. Znači nije pitanje hoću te ubit, nego kako ću te ubit? Ali opet Bruce Lee bio dobar čovjek, pa ga nije htio ubit. Nije ga htio ubit, dok ovaj nije uzeo i razbio flašu da krene na njeg da ga zbode. I kad je Bruce Lee to vidio, malo se postidio, u pozitivnom smislu te riječi. Jer mu je bilo drago što sad ima i pred Bogom neki razlog fin opravdan da ga kiluje. I tada svi možemo svjedočiti trenutku gdje je Bruce Lee ugasi čovjeka ko da je opušak od cigarete. Mogu sam nacrtati raznih slika od Bruce Lee-a, ali ovaj trenutak, ova ekspresija, ova kulminacija, kombinacije emocija u Bruce Lee-evom tijelu koja se očituje na Bruce Lee-evom licu je zaista jedan od Bruce Lee-evih vrhunaca. A ovaj Ohara pogan, pa svi govore neka je ubio, đubre. I kako skočio na frera da mu slomi kičmu, ne da ga vrati na fabričke postavke, nego da ga jednostavno formatiru lika. U tom trenutku na Bruce Lee-evom licu možemo vidjeti kombinaciju bijesa, neke satisfakcije za osvetom, ali opet tugom, jer šta ću ja od osvete kad ne mogu vratiti sestru, ali ova pogan ne zaslužuje da živi jer mnoge druge djevojke bi mogle umriti zbog njega, ovo ono, razumiješ? Kao neki krik bez glasa, a ipak sa nekim zvukom gdje je tijelo maksimalno animalno agresivno, a duša se ipak suzdržaje da ne pusti te emocije. Ali opet ne može jer previše se nakupilo tog nečega, pa izađe ono ko... Samo onaj pritisak u faci, ono kako zatvori usta, ono kako oči mu se pušu mu se oči više od te muke. Znači morao je roknuti lika kako na Mortal Kombatu. finish him. I onda ono, desno lijevo, nazad, nazad, kocka, trokut, ispucao specijalu, fatality. Nije baš brutality jer ima drugih scena koje su brutality u ovom filmu, ovo je baš fatality. Ogroman je crtež jer mora biti ogroman ovaj crtež. Kako znam, nemam pojma, nije, osjetim to jednostavno. Ima vas puno ljudi i konta me nešto priča. Mislim da ću morat više puta ovu sliku nacrtati jer puno ljudi gotivi ovaj trenutak. Malo neka starija generacija koja se sjeća ovoga. Ili možda neko mlađi i napredniji, haj ga znaje. Da bi naručili ovu sliku ili neku drugu, tipa nacrtam tebe i tvoju majčku kako skijate po Marsu, na primjer, javite se na Instagram @komplexash, poziv po šljudovi, budite mi dobro.